Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Prava drama danas na kongresu SDP-a. Na kongres nije došao potpredsjednik stranke i predsjednik države Večirović, ani bivši generalni sekretar Čengić. Dakle, više drame je bilo ko nije došao i bio, nego li drame ko će ostati, ko jeste predsjednik. SDP je održala 8. po redu kongres na kojem su se razmatrale izmjene statuta, ali i izbor novog predsjednika. Kako je i najavljeno, izbor predsjednika prolongiran je do okončanja lokalnih izbora 2024. godine, što znači da Nermin Nikšić ostaje predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine. Na kongresu se između ostalih nisu pojavili Denis Bećirović i Irfan Čengić, nakon čega je Nikšić priznao svoje greške i istakao da nije vrijedno spominjati Čengića, te da misli da mu mnogi njega neće oprostiti. Jel vi mislite da je vrijedno da ja spominjam Irfana Čengića kao jednog u odnosu na 600 delegata koji su došli? Pa ja mislim da 90% ovih delegata mi još nije oprostilo Irfana Čengića kao kadrovsko rješenje na mjestu generalnog sekretara. Ali nikome od njih nije palo na pamet da napada SDP, da napada mene. Nisu se slagali, borili se protiv toga, ali su bili SDP-ovci. Ubrzo nakon izjave Nikšića oglasio se i pomenuti Čengić. Nisam spreman kršiti ni statut ni ustav da bih sjeo bilo gdje i ne bojim se nikog osim Boga da bih morao šutjeti i dizati ruku kako mi se kaže. A ostajem u SDP-u i dovoljna mi je samo podrška ljudi kao i svaki put do sada. Ne treba mi postavljanje na kompenzacije, vrh liste ili ne do Bog Schmidt, a po prvi put kada vidim da nemam podršku ljudi, neću maltretirati cijelu državu mjesecima da se meni osigura fotelja. Kao što uspješno apstiniram od stranačke politike već godinama, tako ću i nastaviti. U mom fokusu su ljudi, a ne fotelje i stranačke borbe za iste. S druge strane, Igor Stojanović istakao da mu je drago što je Nikšić priznao svoju grešku, ali i usprotivio se njegovom produženju mandata. Drago mi je da je predsjednik Nikšić priznao svoje greške. Ja i sad mislim da je bilo grešaka i nisam se slagao sa nekim rješenjima. Međutim, kako da vam kažem, govorio je predsjednik u svom govoru i do sada da upravo jedan demokratski pristup kojem svako može u SDP-u reći šta želi. Ja nisam, znate, zato da okolo hodamo pa da na jedan način pljujemo i krivimo. Pogotovo nisam za ovaj način kako to radi Irfan Čengić. Jer je on bio dio strukture 5 godina ovdje koji je odlučivao tim kadrom. Ja mislim da ovaj proces treba posmatrati da postoji pozitivne i negativne strane. Mislim da ne treba sa dodatnom tačkom na kongresu produžavati mandat predsjedniku. Smatram da to nije dobro.